Dobar vam dan. Pratite vijesti Osječke televizije. Potpisan je koalicijski ugovor na 6 stranica o obnašanju vlasti u gradu na Dravi. Gradonačelnik će, prema dogovoru, biti HSP-ovac Gordan Matković, a njegovi zamjenici SDP-ova Biljana Borzan i HNS-ov Ivan Vrdoljak. U poglavaštvu će biti 4 vijećnika HSP-a, 3 SDP-a i 2 koalicije HNS-HSU. Konstituirajuća sjednica gradskog vijeća najavljena je za utorak. Gradski proračun bit će donesen do 25. travnja i iznosit će oko 550 milijuna kuna. Čak 70% mladih doživjelo je neki oblik nasilja u vezi, pokazala su istraživanja. Gotovo 80% adolescenata smatra nasilje u vezama velikim problemom. Tribina Šutnja nije zlato održana je u graditeljsko-geodetskoj školi u Osijeku, a o svojem traumatičnom iskustvu iz mladosti govorila je glumica Osječko HNK Nela Kočiš. Osječko-baranjski župan Krešimir Bubalo sastao se s paterom Ivanom Koprekom, provincijalom Hrvatske pokrajine Družbe Isusove. Obnova fasade Isusovačke klasične gimnazije i izdavačka djelatnost bile su glavne teme ovog razgovora. Dogovorena je i daljna suradnja zajedničkih projektnih timova koji će raditi na privlačenju sredstava iz europskih predpristupnih fondova. Inače, danas u svijetu djeluje 21 tisuća Isusovaca na svim kontinentima, a od toga 160 u Hrvatskoj. Usprkos prvotnim poteškoćama, suradnja Osječke gospodarske komore i regionalne privredne komore Subotice od simboličnih 3 milijuna američkih dolara 2000. godine narasla je na 75 milijuna vanjskotrgovinske razmjene lani. Pokrenuti su i viši oblici razmjene. Riječ je o akviziciji, preuzimanju nekih sustava u Vojvodini od strane naših ulagača, a otvoren je velik broj predstavništava. Osim međusobne suradnje, otvorena je i mogućnost uključivanja treće strane, jer Srbija je zasad jedina europska zemlja koja ima zaključen sporazum o slobodnoj trgovini s Rusijom. Predsjednik Zajednice tehničke kulture grada Osijeka Josip Jurković dobitnik je nagrade za životno djelo koju dodjeljuje Hrvatska zajednica tehničke kulture. Ovo je prva nagrada ovakve vrste koja je stigla na osječku adresu. Oblačno je vrijeme danas u Osijeku, a prosječna dnevna temperatura iznosi 13 stupnjeva. Prognostičari i za sutra najavljuju oblačno vrijeme, a moguća je i kiša. Jutarnja će temperatura biti između 2 i 7 Celzijevih stupnjeva, a najviša dnevna između 12 i 17 stupnjeva.